Šetnica kroz bulevar Branilaca Dobrinje zbog ukrasnih rasvjetnih tijela specifična je i unikatna u kantonu Sarajevo. Ovo centralno šetalište Dobrinjci zovu Novogradskom Ferhadijom. Gradi se stalno nešto novo, evo ova rasvjeta je baš onako kvalitetna. Jeste li šetali noću? Jesam. Jel se baš dobro vidi? Jest, dovoljno, nema, ko po danu skoro. A i lijepa je, ovi fenjeri su baš mnogima zanimljivi. Osjećaju na starinu neku i to, na bosansko nešto. Eto. Kakva vam je ova nova rasvjeta? A nova rasvjeta je fantastična, mislim, malo umjetnički, malo starinski, kao fenjeri i tako, mislim, fino je to sve. I gore i dole, na sve strane se radi, uglavnom se radi. Dobrinja stvarno nikad nije bila ljepša, počeli su konačno veliki radovi, svašta se radi, ovi fenjeri su stvarno zanimljivi, rasvjeta je puno bolja, sve se vidi i baš se sviđa. Često šetam poslije treninga ovdje na Dobrini i baš je lijepo uređeno, sad se sve vidi i nekako ljepši ambijent. Mislim da je rasvjeta sad okej. Da je sad ljepše hodati navečer Dobrinjom, posebno za mlade i starije koji vole, jer Dobrinja je među najljepšim naselja u Sarajevu. Izvode se radovi na novoj rasvjeti. Ovo je jedna vrlo lijepa rasvjeta koja uljepšava ovaj prostor. Mi smo ranije gornji dio bulevara već završili i sada radimo ovaj ostatak, čime se faktički kompletira blizu 1 kilometra šetališta sa ovom ambijentalnom rasvjetom projektovanom za pješake. Ukupno je negdje oko 70 novih stubova, oko 140 rasvjetnih tijela, u pitanju je LED rasvjeta. Oni su specifični po tome da imaju ove nosače za zastave koje koristimo evo prilikom Dana nezavisnosti i drugih praznika, što se može vidjeti iza naših leđa. Ono što je također vrijedno spomenuti da na ovom dijelu gdje je rasvjeta već urađena do sad nismo imali ni jedan jedini kvar na samim tim rasvjetnim tijelima. Vrijednost radova oko 350.000 konvertibilnih maraka i na ovom dijelu otprilike će biti u budućnosti planirani trg za koji je procedura izbora izvođača radova u toku. Emir Dedović, predstavnik firme SES koja izvodi radove na bulevaru Branilaca Dobrinje, objasnio je da se LED rasvjeta odavno koristi u svijetu, pa tako i kod nas. Ovdje je specifično što je, mislim da je ova šetnica i ovaj bulevar, stavljeni su ukrasni stubovi koji do sada u kantonu Sarajevo sigurno nisu viđeni sa ovim ukrasnim konzolama, a da je projekat uspješan pokazuje to već da nas je kontaktiralo nekoliko lokalnih drugih zajednica što žele da kopiraju ovaj projekat i traže nacrte i traže radioničke crteže kako bi oni mogli specificirati na svoje trgove ove fenjere i ovu rasvjetu. Pri kraju smo radovima, imamo još neki par sitnica, imali smo gore malo problem sa Sarajevo gasom koji smo uspješno završili, koliziju nekih njihovih cijevi i stubova, pa je to izmješteno. Ostalo nam još ove centralne stubove da skinemo, nismo htjeli ove centralne stubove da ostavljamo šetnicu u mraku, pa smo prvo gledali da ove bočne stubove uradimo kako bi trg dobio rasvjetu, a onda ćemo sad skidati ove centralne i na mjesto njihovo ćemo stavljati isto ovako dekorativne stubove, tako da u narednih 10 do 15 dana bi mogao biti završen ovaj projekat. Pa izgleda baš lijepo, divno je. Šetaš li često kroz bulevar? Šetam kada nemam škole i kad sam slobodna, da. A navečer? Sad se baš dobro vidi. Navečer da, šetam kad je vikend većinom, pa. I vidi li se sad dobro? Vidi se sve, da. Pogotovo kad vozimo biciklo i to. Odlično. Ne može biti bolje. Inače, na Dobrinji kako se živi? Dobrinja je najljepše naselje. Mene kolege zovnu gore iz grada, kaže daj balan Zdravko dođi u grad, da malo u grad. Ja kažem hoću ako me kakva hitna trzne do Koševa, meni lijepo na Dobrinji. Ne može biti ljepše. Imamo sve. Imamo šetnice, imamo ovaj bulevar se uređuje, asfaltira se uz Dobrinju šetnica. Ovdje prelijepo je, uradili su dosta, sviđa mi se. Kao neki novi grad je. Jako je lijepo. Evo nova rasvjeta je, pa mnogima je zanimljiva i ovi fenjeri i mogućnost da se i zastave postave. Unikat, lijep je unikat. Stari taj, kako bi objasnila, stara kultura Bosne dolazi u taj dio, prelijep je. I meni se jako dopada. Eto, vjerujte, tolike godine nisam bila tu, ali je prelijepo sada. Nema ljepšeg grada. Ovo je sve ovdje što valja
Sve imamo, ne moramo čak u grad otići. Sviđa vam se i ova nova rasvjeta kroz bulevar? Kako nema, sve mi se sviđa. Predstavnici općine Novigrad Sarajevo provjerili su i kako teku radovi na rekonstrukciji dječjeg igrališta u blizini šetališta. Ono što je interesantno, tu imamo i nekoliko sprava za inkluzivnu upotrebu, dakle djecu sa posebnim potrebama ili sa poteškoćama u razvoju i tih sprava imamo u sklopu tog igrališta. Radi se dakle o relativno velikom dječjem igralištu, tako da u dva dijela se nalaze sadržaj za otprilike 2 dobne skupine djece. Drago je mi je jer je došlo vrijeme da se mijenja. Oni tobogani, jer sam ja unuke ovdje dovodio, prekrasno je, ovi svi novi sada su malo bolje, imaju sadržaje, više sadržaja, onda bolja zaštita, nema metala, plastika je, obloženo je plastikom negdje, tako da dijete neće se povrijediti, unuče da padne ili tako, ali ja mislim da će ovo biti nešto super. Najveće dobrinsko igralište popularnog naziva Lili izgrađeno je prije 15 godina. Igralište je bilo dotrajalo te su u toku radovi na njegovoj rekonstrukciji, zamjeni kompletnog mobilijara, a umjesto pijeska koji je bio ranije, sada će na igralištu biti ugrađena gumirana podloga.